Lokan je pogodila velika tragedija. Trogodišnjeg dječaka BM juče je usmrtila struja nakon što je, kako smo saznali u toku igre, žicu od miksera gurnu u utičnicu. Ova vijest ostavila je mještane u šoku. Komšije sa teškom mukom pričaju o tragičnoj nesreći. Strašno, moja djeco, znači, strašno. Jaka je ove godine što se to dešava. Teško sam njegovom ocu i majić. Eto, ništa više. Ma pusta i baba bila tuda i sve džaba. I niko vidio. Odmah nakon nesreće BM je prevezen u bolnicu u Loznicu. Iz Lozničke bolnice, kako smo saznali, dijete je preveženo u Beograd, gdje su ljekari pokušali da spase trogodišnjeg dječaka. Za BN televiziju, Njegoslava Durić.